Hrvatice i Hrvati u Republici Hrvatskoj i iseljeništvu. Udruga Hrvatska zvona, skupina domoljuba i prijatelja poziva vas da se prijavite za glasovanje na izborima u Bosni i Hercegovini. Proces prijave za glasovanje izvan Bosne i Hercegovine prilično je jednostavan. Dovoljno je ispuniti PRP obrazac kojeg možete pronaći na web stranici izbori.ba, skenirati putovnicu te osobnu iskaznicu ili vozačku dozvolu. Sve to potrebno je poslati na mail prijava.pp@izbori.ba. Rok za prijavu istječe 24. srpnja. Stoljeća naše povijesti pozivaju vas zajedno s nama. Naša prošlost, naša sadašnjost i naša budućnost. Ostati i opstati, to je naša odgovornost, dužnost i obveza. Svugdje gdje se čuju zvona s naših zvonika, još uvijek odjekuje glas iz dubine povijesti i doziva i naš glas. Suglasje u trajanju. Biti i opstati da se zvona čuje.